2. Izvještaj kroz crtice. Priča sa međunarodnih sastanaka i učešće delegacije Saveza slijepih u Bugarskoj i Makedoniji. Autorka teksta Bojana Laković, savjetnica za međunarodnu saradnju u Savezu slijepih Crne Gore. 22. juna je u albanskom gradu Pogradecu na obali Ohridskog jezera održan sastanak Saveza slijepih iz Crne Gore, Albanije i Makedonije, koji je organizovan kao nastavak projekta koji je imao za cilj stvaranje mreže za zastupanje osoba sa oštećenim vidom na Zapadnom Balkanu. Na sastanku su prisustvovali predsjednik Saveza slijepih Albanije Sinan Tafaj sa svojim saradnicima, predsjednik Saveza slijepih Makedonije Žalko Selkovski sa svojim saradnicima, kao i predstavnici Saveza slijepih Crne Gore, predsjednik Božidar Denda i izvršni direktor Goran Macanović sa svojim saradnicima. Na sastanku je kao gost prisustvovao i predsjednik Saveza slijepih Srbije Milan Stošić sa svojim saradnicima. Tema ovog sastanka je bila obrazovanje, to jest aktualna situacija u oblasti obrazovanja osoba sa oštećenim vidom u ovim zemljama. Predstavljene su aktivnosti svih saveza koje su se dogodile između dva sastanka. 23. i 24. juna su predstavnici Saveza slijepih Crne Gore, predsjednik Božidar Denda i izvršni direktor Goran Macanović sa saradnicima boravili u zvaničnoj posjeti Savezu slijepih Bugarske. Predsjednik Saveza slijepih Bugarske Vasil Dolapčijev je sa svojim saradnicima organizovao crnogorskoj delegaciji srdačan doček i vrlo koristan plan rada tokom posjete. Prvog dana je crnogorska delegacija imala priliku da obiđe prostorije Bugarskog saveza u Sofiji, gdje je organizovan zvanični sastanak, kao i da posjeti fabriku za proizvodnju filtera koja funkcioniše u okviru saveza. Imali smo priliku da se upoznamo sa proizvodnjom različitih vrsta filtera na mašinama na kojima rade osobe sa oštećenim vidom. Također smo posjetili štampariju i studio za prilagođavanje knjiga u elektronsku formu. Domaćini su nam ljubazno pokazali centar Sofije, gdje smo imali priliku da vidimo crkvu Aleksandra Nevskog, parlament, zgradu univerziteta, narodnu biblioteku i tako dalje. Ono što je interesantno, posjetili smo i grob pjesnika Ivana Vazova, koji se nalazi u samom centru Sofije, a koji je umro u 71. godini u toku seksualnog odnosa sa jednom od svojih mnogobrojnih ljubavnica. Sljedećeg dana smo zajedno sa našim domaćinima otputovali u Plovdiv, divni grad koji je smješten u suncokretom prekrivenim poljima Trakije, a koji je izgrađen na 7 brda. U Plovdivu se nalazi Nacionalni centar za rehabilitaciju osoba sa oštećenim vidom, koji također funkcioniše u okviru Saveza. Centar je smješten u ne tako lijepom predgrađu Plovdiva, ali zato sadrži veliki broj programa za profesionalnu rehabilitaciju osoba sa oštećenim vidom. Pored obuka za mobilnost i orijentaciju, centar ima i svoj odsjek za obuku osoba sa oštećenim vidom, za pružanje masaža, obuku za korištenje kompjutera, socijalizaciju, gdje osobe sa oštećenim vidom uče da kuvaju i vode domaćinstvo, sportsku salu, štampariju i radionicu za izradu različitih suvenira od gline. Centar raspolaže i sa 32 krevetnih soba gdje korisnici usluga centra mogu da borave određeni vremenski period. Tokom ove posjete smo dogovorili sa kolegama iz Bugarske uspostavljanje još bliže saradnje u svim oblastima djelovanja, posebno u oblasti profesionalne rehabilitacije i zapošljavanja. Također smo razgovarali oko pružanja podrške našem kandidatu, predsjedniku Saveza Božidaru Dendi, za kandidaturu za člana Upravnog odbora Europskog saveza slijepih za sljedeći mandat i dobili odgovor da će u slučaju da oni ne budu imali svog kandidata, svoju podršku dati našem kandidatu. Od njih smo isto tako dobili i obećanje da će nam poslati cjenovnik pomagala za osobe sa oštećenim vidom koje Savez slijepih Crne Gore može naručiti za svoje članove, kao i potvrdu da će predsjednik Saveza slijepih Bugarske Vasil Dolapčijev uzvratiti posjet u našem savezu, a koja će se organizovati u okviru njegovog učešća na sastanku Balkanskog konsultativnog komiteta koji je planiran za septembar ove godine.